U okviru projekta Art Vision na Riječkoj akademiji primijenjenih umjetnosti održana petodnevna radionica za studente umjetničkih smjerova naziva Light Residence. U potrazi za nekim novim spoznajama, praksama i znanjem, u Rijeku je tako stiglo desetak studenata iz Albanije, Crne Gore i Italije, zemalja koje su uz hrvatske predstavnike partneri na projektu. Okosnica rezidencije bila je radionica uglednog hrvatskog umjetnika i umirovljenog profesora Gorana Petercola na temu svjetla u umjetničkim instalacijama. Radionica je strukturirana bila, znači svaki dan je bio jedan problem. Sve je išlo od vrlo jednostavnih stvari, znači od činjenice da svjetlo čini stvari vidljivim, da sam izvor svjetla je, ima formu. Ja sam iz početka pokazao malo kontekst, znači šta je povijest radova sa svjetlom, ali onda sam se skoncentrirao na vlastite radove, s time da je to samo jedan osobni model kako sam ja rješavao te probleme. Zatim, kroz taj rad sam zapravo otvarao studentima da uče na neki način na mom primjeru kako je tu lakoću prelaženja iz jednog medija u drugi. Da je samo svjetlo to koje čini izlazak iz, iz slikarstva, crteža u instalaciju vrlo prirodan. Na konkretnim primjerima, često polazeći iz vlastitog iskustva, Petercol je ponudio rješenja za probleme s kojima se studenti, mladi umjetnici susreću. Od problema stvaranja do osvješćivanja koncepta. Radionicu je pratila i praktična nastava gdje je studentima na raspolaganju bila rasvjetna oprema pomoću koje su mogli ostvariti vlastite ideje. Prateći suvremene prakse, uključili smo u radionice i zvuk. U posjetu su nam došli Josip Maršić i Zoran Medved, glazbeni tandem JMZM. Mi smo dobili poziv od Akademije primijenjenih umjetnosti da napravimo jednu seriju, zapravo dvodnevnu radionicu i predavanje na temu kako se zvuk i glazba koristi u razno raznim umjetničkim formama. Najviše recimo u filmu i u scenskoj glazbi, jer smo tu imamo najviše iskustva. Ovo tu nam je bila prilika da studentima Akademije primijenjenih umjetnosti, koji će sigurno dalje u svojoj karijeri imati potrebe za zvukom, što u nekim instalacijama, što u filmovima i tako, da ih malo upoznamo sa nekim osnovnim načelima kako se zvuk proizvodi, kako se koristi danas tehnologija, softver i to, i kako ide taj nekakav put od stvaranja zvuka, produciranja zvuka do korištenja zvuka u nekakvom finalnom proizvodu. Dolazim iz Barija, gdje studiram na Akademiji likovnih umjetnosti, smjer dekoracija. Jako mi se svidjelo biti dio ove radionice u Rijeci. Posebno mi se svidjela prezentacija radova profesora Gorana Petercola, a vidjeli smo i na koji način možemo spojiti glazbu s umjetničkim radom, što je blisko mojim afinitetima. Dolazim iz Tirane i upravo završavam magisterij na Umjetničkoj akademiji. Mislim da je vrlo važno upoznavati ljude, posebice vršnjake koji rade na istim ili sličnim poljima. Radionice su mi vrlo zanimljive i pomogle su mi da shvatim neke stvari koje će mi sigurno pomoći u radu. Profesor Nenad Roban polaznike radionica upoznao je s jednom također zanimljivom umjetničkom temom, oblikovanjem nakita. Većina ljudi naravno poznaje nakit iz, kako bi rekao, iz izloga zlatarskih radionica. Međutim, umjetnički nakit je danas nešto drugo. On je u posljednje vrijeme jako povezan sa tehnologijom, tako da čak postoje projekcije nakita na tijelo. Ovo se djelomično, ova radionica se djelomično i veže za to. Jer sve što god projicirate ili stavljate na tijelo, vi njega kitite. Ovim postupkom mi ukrašavamo tijelo i prostor, ali dobivamo rezultat nečeg trećega. A to treće možda još nema ni pravi naziv, jer ovo što mi radimo u stvari je eksperimentalno.
Ja bih prije rekla da je to nadogradnja programa koji je osustavljen unutar studijskih programa. Međutim, ipak je ova koncentrirani vid nastave koji je bio u ovih 5 dana puno bliži kada ste u toj nastavi, puno lakše i iskomunicirate i napravite i djelujete. Znači, imali su priliku isprobati to sve i nadamo se da će im to ostati kao dobra praksa za neke buduće njihove radove. Meni je iznimno drago vidjeti da smo kroz ovaj projekt između ostalog pokrenuli i taj segment suradnje, da Akademija ovako dobro reagirala i sudjeluje u cijelom projektu i vjerujem da to otvara perspektive daljnje suradnje i županije i akademije i svih drugih dionika na području suvremene umjetnosti ovdje iz županije. Na nizu projekata koje očekujem da će se dalje odvijati u ovom periodu sada jadransko-jonskog programa koji će se odvijati u ovom sljedećem proračunskom razdoblju Europske unije, dakle sve negdje do 2023. Završni rad studenata, sudionika rezidencije, biti će prezentiran na izložbi koja će uskoro biti postavljena na Riječkoj akademiji primijenjenih umjetnosti.